Danas u gradu Glina je dodjela priznanja. O čemu se radi? Pa dodjela priznanja učenicima i profesorima iz srednje škole koji su na županijskom natjecanju osvojili prva mjesta iz svojih djelatnosti, tako da je zadovoljstvo da je 20 djece polučilo prilično dobre rezultate ili najbolje rezultate u Sisačko-moslavačkoj županiji. A čemu to pridonosi ta dodjela priznanja? Pa evo, na neki način da učenici srednjih škola evo, vide da ih neko prati, da ipak na neki način moramo reći, bar nekom znakom malim pažnje da se izvrsnost isplati, evo, i tako da ih potiče na daljnji rad i da netko u gradu Glini je to vidio ili prepoznao. Hvala lijepo. Drago mi je stvari da ste došli danas ovdje. U ovom kratkom razgovoru što sam imao sa ravnateljicom, dobro je da naša glinska djeca cijelo vrijeme na tom županijskim natjecanjima i poslije međužupanijskom ostvaruju dobre rezultate. Evo, ja sam isto jedan od bivših učenika te glinske srednje škole koja je uvijek bila dosta cijenjena i prilično cijenjena cijelo vrijeme svog postojanja. Neću reći da je moj razred bio jedan od boljih razreda, ali je vrlo interesantna jedan podatak da su postigali dobri rezultati. 28 učenika, 22 je završilo fakultet iz moje generacije. To je bila generacija suradnika u nastavi, se to tad zvalo, u stvari vrlo visok postotak. I definitivno ono što se i dalje primjećuje da u ovih nekoliko godina, ovo je možda prvi ovakav prijem, ali pratimo to i slušamo, stvarno uvijek imaju učenici srednje škole dobrih rezultata iz svih djelatnosti i s obzirom na broj relativno i dosta ih upisuje fakultete. Sad kod završavanja tu već malo možemo komentirati, ali evo, u svakom slučaju dobri ste. Nema tu, ja mislim, tko je to radio, profesorica Rizmola, tko je radio onaj film za kino? Profesorica Rizmola, evo imamo tu učin, kako je sudjelovao? Ti si sudjelovao, ono, opravili ste grad, gradonačelnik. Ali evo, sad je jedna vrlo interesantna stvar, znači, taj materijal koji ste vi napravili je korišten u zahtjevu prema Ministarstvu kulture za sufinanciranje dvorane. Ne. Znači, za sufinanciranje izvedbe digitalnog kina u gradu Glini. Znači, on je bio dio materijala koji je poslan prošle godine negdje u 12. mjesecu uz popratni tekst, dopis, pa i on kao želja mladih grada Gline da se to kino napokon napravi na području grada Gline. I ono što vam mogu reći, znači, Ministarstvo kulture je prije mjesec dana dostavili ugovor gradu Glini i prihvaćen je u projektu za financiranje sa 300.000 kuna za ovu godinu i ja se nadam da ćemo mi do kraja ove godine imati digitalno kino u gradu Glini. Kompletna investicija iznosi 800.000 kuna, ministarstvo daje 300. Sad, u rebalansu ćemo pokušati riješiti još ovih pola milijuna kuna koje ja već otprilike vidim gdje ih imamo kao više, a to je na sportskoj dvorani grada Glina. Tako da, evo, jedan od prilično značajnih razloga dobivanja tih sredstava je bila i uvjerljivost tog filmića. Ja.
Tako da, evo, mogu vam se na neki način u srednjoj školi zahvaliti u ovom dijelu, jel? Da. Da. Pa kritike uvijek dobro dođe. Onaj drugi filmić je o putevima glinskim, čudnovati. Prevozima se, ovo nisam našao nikoga da nam da jedno desetak autobusa pa da vozimo se. Malo veći problem. Ali evo, u svakom slučaju super. Ovdje je bilo malo sporta, malo vjeronauka, kemija, matematika i povijest. Da. Tu je bila najdraža povijest. Kemija, matematika, ne bih komentirao taj dio. Te detalje. A nogomet, da. Da. Što se vjeronauka tiče, to su neki moji tajni detalji iz prošlosti. Ne bi tu bio problem, bio sam jedno 5 godina ministrant, tako da... tajne mladosti, jel? Ali u svakom slučaju, da li ima posljednju vjeronauku ovoga? Da, bili smo na državnom natjecanju sad od 8. do 10.4. Tu smo bili 13. od 16 ekipa, ali razlike u bodovima su puno manje nego u mjestima, tako da djeca su zadovoljni, trebaju biti zadovoljni svojim uspjehom, a ja sam naravno ponosan. Mi smo se nadali, da budemo iskreni, da će naši učenici koji su osvojili prva mjesta na županiji iz matematike, iz kemije i možda iz povijesti, da će biti pozvani isto nadržavno. Ali je takav bio pravilnik da se do određenog broja bodova samo pozivaju, pa naravno naš učenik Rilko koji je na matematici prvi u županijskom, nije imao tu sreću da bude pozvan na državno, malo smo razočarani, ali je stvarno da fali je jedan bod i da nije priznat. Da, 18.19. pozvan na državno matematici. Tako da, eto. Da su to vlade štenje. Da. Minimaliraju učenike. Inače on je stvarno pokazao dobar rezultat, već je bio i prvoj godini, isto također prvi radio ovoga. On je sad četvrta godina, tako da. Dobro snimiti film, meni je drago da ste vi uči prihvatili da ih malo pohvalite. I da, naravno, to je i za našu školu mala promidžba i imidži za grad. Škola se zove Srednja škola Glina. Ove godine isto također su nam prvi, znači nogomet bili u županiji, sad imamo mladog profesora. Mladi profesor na osnovu tog rezultata odmah profitira. Da. Prošli tjedan sam mi odmah stavio da vodi Banovac umjesto mene. Da, hvala. Mislim, tu već idemo dobro. Ovo je priličan voluntarizam. A šta je sa dvoranom? A ti sad lijepo da govoriš s njim, da sam za rezultate, kao se nekoj povoli za klub, da povijem za klinicu. Dvorana? Da. Pa evo, svi ste vi vjerojatno ovdje zainteresirani. Znači, ovo pitanje dvorane je bilo tako, meni razočaravajuće. Radi se o jednom zakonu koji je vrlo loš u Republici Hrvatskoj, a to je zakon o javnoj nabavi koji govori o tome da najjeftiniji ponuđač dobije posao neke izgrade. Tako je ovdje. Mi kad smo prošli, kad je ministarstvo napravilo natječaj, dobio je jedan izvođač koji ste svi vi otprilike vidjeli, prolazili ste tamo kako se to radilo. Radilo se sporo, loše. U stvari on sam kao izvođač nije imao dovoljno kapitala da je jedan tako velik projekt nosio. Inako što je 2 puta za redom probijao rokove završetka, a rok mu je bio godinu pa godinu i pol dana,
ali nakon tog drugog aneksa ugovora o produženju je ugovor raskinut. Ministarstvo je uz suglasnost vlade raskinulo ugovor o izgradnju vlade. Taj dio troškovnika je dijeljen na ovaj dio koji je napravljen i ovaj dio koji se treba napraviti. Napravljen je taj diobeni troškovnik. Prije mjesec dana je grad Lina u dogovoru sa ministarstvom, znači ja sam potpisao ugovor i ministar Grčić, u kome se nastavljaju radovi na dvorani. Ima otprilike financijske vrijednosti negdje oko 8, između 8 i 8,5 milijuna kuna je procjena troškovnička da treba da bude gotova. Ta sredstva su sva osigurana. I sad ide sljedeći tjedan natječaj za izvođača radova. S obzirom da smo uspjeli dogovoriti s ministarstvom, da ministarstvo financira 90% te investicije, znači grad Glina bi negdje trebao participirati sa 850 tisuća kuna do 900. A mi smo proračunski stavili 1,5 milijuna. Pa kad sam spomenuo ono riječ Kina, da otprilike znam gdje ima više sredstava, znači tu razliku od 1,5 milijuna do ove koja će nas najvjerojatnije stvarno koštati, imamo za uređenje tog digitalnog Kina koje bi trebalo biti onako kako smo ga mi u stvari nominirali, najbolje, stvarno definitivno najbolje Kino sa opremom i sa svim. Znači, najteže pitanje moje je rok završetka radova dvorane. Znači, sad ide natječaj u pravilu traje 3 tjedna, poslije toga idu rokovi žalbe, eventualno potpisivanje ugovora. Ja bih bio zadovoljan kad bi potpisali ugovor o izvođenju radova negdje do početka 1.6. ili 15.6. negdje da se počne. I to je posebno da se u ovom ljetnom periodu završi kompletan onaj okoliš, sve ono sredi, a unutra u stvari vam se sad, to je najskuplji dio priče, ali u stvari se samo slaže. Građevinski dio ključan je gotov, unutra su sad pločice, paketi, semafori, i ugovoreno ide dvorana kompletno sa svom opremom. Do lopti, do mreža, sve u toj cijeli, jel? Nije samo ono goli zidovi i parketi, nego kompletna oprema, sve unutra je u tih 8,5 milijuna kuna. Tu treba imati malo sreće i oko ovoga izvođača, jel? Da imamo malo sreće za razliku od prvi put. I opet zbog tih zakašnjenja radova, evo meni je osobno drago da te natječaje vodi ministarstvo, da ne vodimo mi ovdje tu, da ne vodi grad Lina, jer bi onda sad prali po meni kog sam to izabrao ovako tamo prvo projektu iz ministarstva. Uvijek je to sporno kog se dobije. Kažem, najgore je jednostavno taj zakon, da bi formalno trebao proći onaj koji je najjeftiniji u pravilu zna biti najproblematičniji. Krenimo od sporta. Ivora Kezić, je li to? Ja. Želim vraćati ovu priznanje i kao ovu fotomonografiju. Ivan Kirik, nema ga. Vladija Stavnika Raula. Karlo. Antonija Pišić. Antonio Pavušek. Sljedeći put prvo mjesto da ređu u Pazicu. Antonio Čosić.
gledate, gajte. Ivan, Klemen, Zabarov. Kako sam shvatio, Ivić, Barov. Leković, mlađa knjiga. Ajde, Leković. Hvala.